Poštovani kolege, dragi građani Europske unije, kada sam se prije 2 godine kandidirao na europskim izborima, vjerovao sam da me čeka vrhunac demokracije i poštivanje prava. Danas, nažalost, znam da to nije tako. Izborni sustav koji se ovdje stvara osmišljen je za uski politički kartel koji s građanima Europske unije nema nikakve veze. Zajedno s kolegama iz 9 država Europske unije prije 10 mjeseci podnijeli smo zahtjev za registraciju Europske političke stranke. U tom postupku tijelo za Europske političke stranke teško krši sve propise Europske unije i uopće odbija donijeti odluku u našem zahtjevu već 10 mjeseci, iako je zakonski rok 30 dana. 10 puta su ga prekršili. Nakon svega, meni je potpuno jasno da je jednostavnije u Putinovoj Rusiji registrirati antiputinovsku stranku nego u Europskoj uniji Europsku političku stranku.